Stotine obožavatelja Michaela Jacksona se okupilo pred londonskom arenom kako bi odali počast preminuloj zvijezdi na večeru u kojoj se treba održati njegov prvi povratnički koncert, a posebnu pažnju privukao je Jacksonov dvojnik. Izvještači su javili da je atmosfera ispred dvorane bila vesela i slavljenička. Stranice fanova na sajtu Facebook ohrabrivale su fanove da ponesu svijeće i cvijeće na bdjenje koje je počelo u 18 sati po lokalnom vremenu. Već na početku okupljanja bilo je oko 350 poštovalaca koji su pjevali pjesme i na zidu ostavljali poruke posvećene preminuloj zvijezdi. Michaelova muzika će nastaviti živjeti, ljudi ga neće lako zaboraviti. Djeca i njihova djeca, oni će se sjećati Michaela kroz njegovu muziku. Ono što je on ostavio će vječno živjeti. Mi imamo svoje karte, ali također imamo i tetovaže Michael Jackson koje smo uradili. Ima toliko toga po čemu će ostati zapamćen. Za neke fanove to je muzika, za neke to je muzički video. Za mene lično, on je mnogo više. On je za mene bio inspiracija, naučio me neke stvari. On je volio da čita, ja volim da čitam. On je učio, ja učim. Poslije Jacksonove smrti 25. juna ispred dvorane O2 ostavljene su karte i poruke. Serija Jacksonovih koncerata potpuno je rasprodata ubrzo nakon što su ulaznice puštene u prodaju u martu. Kralj popa je prije toga poručio svojim fanovima da će to biti njegov posljednji nastup u Londonu. Međutim, posebnu pažnju prisutnih privukao je Jacksonov dvojnik. U jednom trenutku nastala je velika gužva na jednom mjestu ispred arene, a razlog tome je bilo pojavljivanje upravo njegovog dvojnika. Ja sam prije svega Michaelov obožavatelj. Preoblačio sam se u njega na koncertima i kad je bio na sudu, a također sam i danas ovdje kako bi mu odao počast, izjavio je dvojnik.